ja bih rekao, prepoznali, apsolutno prepoznali problematiku koja je vrlo aktualna, a evo i prema porukama koje ste čuli sa sindikalne i poslodavačke strane, i perspektiva koja od nas i skupa zahtjeva jako koordiniran pristup u smislu i analitike i u smislu promišljanja dobrog dijela globalnih trendova, a onda posredno i izravno naravno i određenih aktivnosti koje u datom trenutku ćemo smatrati ili smatramo da će biti potrebno poduzeti. Naravno da proteklih nekoliko dana možda veći naglasak je stavljen na problematiku energenata, konkretno pogonskog goriva, dizela i benzina, ali radili smo mi između ostalog na sastanku koji traje oko 3 sata i kompletnu analizu kretanja cijena i pozadinu tražena je između ostalog od strane vlade, viđenje koji su glavni uzroci kretanja inflacije i općenito cijena na globalnoj razini, pa između ostalog ono što smo govorili proteklih nekoliko dana, najvećim dijelom inflacija na strani ponude, prije svega uzrokovana rastom cijena energenata, sirovina, ali isto tako i poremećajeva u opskrbnim lancima iz pojedinih segmenata našeg gospodarstva. Mislim da je više nego očigledno kako su krenuli i određeni signali, recimo iz područja građevinarstva, od pojedinih sirovina do nekih drugih, pa i tako i prehrambene industrije, gdje se vidi da pojedini artikli imaju svoju zaista situaciju da je u opskrbnim lancima zaista poprilična nestašica, odnosno dulji su rokovi trajanja, uz sve ono skupa što je također evidentno, a to je značajni porast transportnih troškova proteklih nekoliko mjeseci, dakle više nego evidentno. Isto nisam htio da ne budem predugačak, u onom uvodnom dijelu su kolege ovoga lijepo pojasnili, mislim da je to zapravo najvažnije da smo rekli kako je sastanak i tekao i koje su osnovne na neki način bile teme rasprave i zaključaka. Ovdje ću samo još apostrofirati, niko od nas nije rekao na sastanak, na neki od idućih sigurno će biti naravno i uključena Hrvatska narodna banka, oni su danas ispričali jer imaju sjednicu savjeta, ali znate sami da je i njihova naravno uloga u ovome svemu značajna, u konačnici i glavni cilj Hrvatske narodne banke je održavanje stabilnosti cijena. Ja bih ovdje sada nešto učinio što sam i na sastanku, a to je činjenice, fakte, dakle i brojke. U konačnici da svi skupa znamo i da baratamo, ja bih rekao, sa istim polaznim osnovama. Konkretno što se tiče dizela i benzina, dakle to je ipak kategorija koja nas je ova zadnja dva dana najviše, ja bih rekao, okupirala. Došli smo u situaciju da evo nije prvi puta, ali vjerojatno je, da je cijena dizela u maloprodaji nešto malo viša od benzina, 11.42 odnosno na 11.35, gotovo identično, ali nešto malo više, ali ponavljam još jedan put, nije raritet, već se, raritetno je ukupno, ali nije prvi put. E sada, što utječe ukupno na cijenu maloprodajne? S jedne strane, u biti imamo 4 komponente osnovne sastavnice, onako grubo rečeno. Prva je cijena na globalnim tržištima, dakle cijena sirovine po kojoj se nabavlja ta ista nafta. S druge strane, to je trošarina iz koje se u fiksnom dijelu plaća i između ostalog jedan dio ide u proračun za opće proračunske potrebe, da sad ne nabrajam, od zdravstva, mirovina, plaća, subvencija, svega, ali